Lijepo vas je sve skupa vidjeti jer smo svi dio ove 50-godišnje priče. Vizija Leopolda Brundule, mog djeda, se znatno razlikovala od vizije mojih roditelja Katarine i Kreše Brundule, kao što se i moja vizija razlikuje. No ono što nam je zajedničko i na što smo svi ponosni jest da Vodolim ne zatvara vrata. U ovih 50 godina prebroditi raspad jedne države, Domovinski rat, koronu, krize i sve putešestvije koje su se događale u ovih pola stoljeća zaista zaslužuje jedan respekt i zaslužuje, reći ću, i riječ divljenja. Vrlo rano smo shvatili da su u stvari prava istinska naša snaga naši zaposlenici, koji već 50 godina grade naš renome, a da bismo ga očuvali, jako su nam bitni međuljudski odnosi unutar timova naših. Danas, kad bi se usudio reći, evo i ja, da smo među top 5 instalaterskih poduzeća u Hrvatskoj, iznimno sam ponosan na svoje roditelje koji su napravili čvrste temelje obrta na kojem smo moj vrijedan tim i ja sagradili stabilnu priču koju konstantno pomalo moderniziramo i nadograđujemo. Zaposlenici, dobavljači, kooperanti i partneri trenutno s kojima danas surađujemo su iz 15 različitih zemalja, čime jačamo fleksibilnost poduzeća. Koliko znači Vodolim za jednu malu jedinicu lokalne samouprave kao što smo mi, opće iluzorno je o tome pričati i mislim da u principu zbog ovakvih firmi, zbog ovakvih menadžmenta postoji jedinice lokalne samouprave, a ne obrnuto. Želim tvrtki Vodolim puno uspjeha u daljnjem radu, da rade što više na vanjskom tržištu, ali da isto tako što više projekata imaju u našem Zagorju i da zajedno stvaramo novu bajku na dlanu. Glavna nam je misija da ostanemo i dalje malo poduzeće za velike projekte. U ovom trenutku želim vam se zahvaliti i pozdraviti vas u ime sve 3 generacije koje su stvorile Vodolim.